A Županjci su, vidjeli smo jučer, svečanom sjednicom gradskog vijeća obilježili Dan grada. Na svečanoj sjednici povodom Dana grada uobičajeno upriličena je i podjela javnih priznanja zaslužnim građanima za zasluge i rezultate koje postižu u gospodarstvu, znanosti i zdravstvu, kulturi, športu i drugim djelatnostima dobili su zlatni ili srebrni grb te zahvalnice. Zahvalnice grada Županja za opće priznatu djelatnost u cilju promidžbe i boljitka grada Županja dodijeljene su tvrtke Akord za doprinos gospodarskom razvoju grada i Hrvatskom radiju Županja za 10. obljetnicu županskog lista. Zahvalnicu je dobio i satnik Ivan Andžić, pilot Hrvatskog ratnog zrakoplovstva za rezultate postignute u akrobatskoj grupi Krila Oluje. Puno mi znači, zato pogotovo to su moji ljudi. Tu sam odrastao, cijeli život sam tu bio. Bez obzira što ja nisam u Županji zadnjih dosta godina zbog posla, ali dalje rado volim doći u Županju. Tu provodim uglavnom godišnji, Uskrs i Božić i tako. Uvijek je lijepo doći među svoje ljude, uvijek je lijepo dobiti neku zahvalnicu priznanja, pogotovo od svojih ljudi. Srebrni grb grada Županje dodjeljuje se za obavljanje djelatnosti i postizanje rezultata koji doprinose boljitku grada. Ove godine srebrni grb dodijeljen je osnovnoj školi Mate Lovraka za 65 godina uspješnog djelovanja u odgoju i obrazovanju mladih generacija, zatim Keti Eisenhut-Musli za dugogodišnji humanitarni rad i pomoć gradu Županji, doktorici Ruži Lelić za poseban doprinos u radu Doma zdravlja Županja, Marijanu Spajiću posmrtno za doprinos u razvoju sporta, osobito nogometa u gradu, te Magdaleni Lončarević, profesorici za dugogodišnje djelovanje i poseban doprinos kulturi grada Županje. Vjerujem da svi dobitnici i zlatnog i srebrnog grba i zahvalnice su zapravo osobe koje to ne rade radi sebe, nego radi nas sviju i radi toga da nam bude ljepše i bolje svaki u svojoj oblasti. Zlatni grb grada Županje dodjeljuje se za izuzetne rezultate postignute između ostaloga u gospodarstvu koji su od posebnog utjecaja za daljnji razvitak grada. Stoga ne čudi što se na popisu dobitnika našla tvrtka Samedoec Far Žetelice. Među najuspješnijim su proizvođačima kombajna u svijetu i posluju kao dio talijanske grupacije. Zlatni grb grada Županje dobili su za izniman doprinos gospodarstvu i uspješno poslovanje u dugoj tradiciji proizvodnje. Zlatni grb grada Županje je značajno priznanje za naš rad iz razloga što imamo i 330 zaposlenih, većina zaposlenika je iz ovog područja, a posebno iz grada Županje. Tako da smo ovdje i prisutni i navedeno nam je ujedno i priznanje za rad, a i podrška za ono što radimo i što proizvodimo. Zlatni grb grada Županje dobili su još i velečasni Ivan Varošić povodom 50. obljetnice svećenstva za neizbrisiv trag u životima žitelja grada, ostvaren svećeničkim radom i djelovanjem, dr. Zlatko Krtalić za dugogodišnji odgovorni, stručni i nesebični rad te poseban doprinos razvoju zdravstva grada i Željko Šplajt za poseban doprinos izgradnji i napretku grada Županje.